proslave u peruanskom ribarskom gradiću. 8 godina nakon početka izgradnje luka u Čankaju otvorena je tokom samita APEC-a. Zajednički projekt Kine i Perua, vrijedan 3,5 milijarde dolara, dio je inicijative Pojas i put kineskog predsjednika Xi Jinpinga. Ne svjedočimo samo uspješnoj implementaciji inicijative Pojas i put u Peru, nego i stvaranju novog kopneno-pomorskog koridora između Azije i Latinske Amerike. Peru ovim otvara put jačanju veza sa najvećim trgovinskim partnerom Kinom, kao i drugim azijskim zemljama. Peru će biti ključni dio globalnih trgovinskih pomorskih ruta koje će našoj zemlji donijeti više ulaganja, trgovine i razvoja. Očekuje se da će kroz ovu modernu megaluku samo u prvoj godini proći 1 milijun kontejnera. Omogućit će smanjenje troškova i za gotovo 2 sedmice skratiti put najvećih svjetskih brodova. A Peru će postati južnoamerički centar trgovine sa Azijom. Luka će promijeniti lice Čankaja, gradića smještenog 70 km sjeverno od Lime. Zvaničnici očekuju otvaranje 2000 radnih mjesta do sljedeće godine. Luana Perez kaže da je presretna zbog toga. Čekaju nas mnoge dobre stvari. Otvaramo vrata cijelom svijetu. Mnogi ovdje kažu kako se nadaju da će imati koristi od prosperiteta koji će ovaj megaprojekt donijeti. Ali vlasti sumnjaju da će ekonomske dobiti doći do najsiromašnijih građana Čankaja. Gradonačelnik pozdravlja infrastrukturne projekte povezane sa lukom, poput autoputeva i željeznica, ali kaže da vlada zaboravlja stanovnike Čankaja. La mirada está puesta en el puerto. Fokus je na luci, ali uz nju je grad s brojnim potrebama. Pojedine četvrti nemaju ni pitku vodu ni kanalizaciju. Ljudi žive u ekstremnom siromaštvu, a javnih ulaganja uopšte nema. Ipak, za sad u gradu vlada praznična atmosfera, a mnogi se nadaju da ih čekaju istinske promjene.